Govorite, dečki. Danas ćemo pričati o uzbudljivom i nažalost gorkom klasiku između Dinama i Osijeka, koji je završio porazom modrih rezultatom 4-2. Bila je to utakmica koja je donijela puno emocija, sjajne igre i, naravno, fantastična publika koja nas je podržavala od početka do kraja. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, ostavite like ovdje, pretplatite se na kanal i aktivirajte zvono da ne propustite detalje prvenstva. Hajde da zajedno analiziramo što se dogodilo u ovoj utakmici i što to predstavlja za Dinamovu budućnost u sezoni. Dinamo je s velikom željom ušao na teren, nastojeći pružiti uvjerljivu igru za svoje navijače koji su ispunili stadion i navijali za svaki potez. Marko Piazza, koji nije zabio 2 mjeseca, bio je veliko ime momčadi. Zabio je 2 puta i pokazao talent koji svi poznajemo, no unatoč svom trudu to nije bilo dovoljno da zaustavi Osijek, koji je pokazao sjajnu formu i učinkovitost. Odmah na početku vidjeli smo kako navijači pokušavaju otvoriti rezultat i vjerovali su da je pobjeda moguća, a još više kada je Piazza zabio svoj prvi gol i prekinuo taj neugodan niz od 2 mjeseca, ako je taj gol bio simbol novog početka za njega i momčad, no Osijek je brzo pokazao da nije tu da olakša. Čvrstom obranom i oštrim napadom, Osijek je uzvratio žestinom, a i u nekoliko minuta uspio preokrenuti utakmicu s puno izmjena napada i kontranapada koji su sve nas navijače ostavili prikovane za ekran. No, veliki problem je bila Dinamova teškoća u održavanju kontrole i konstantnosti u igri kako je vrijeme prolazilo. Osijek je uspijevao povećavati prednost, frustrirajući Dinamove navijače koji su na tribinama priredili pravi spektakl podrške. Ta se podrška jako osjetila u momčadi, posebice kod Piazze koji je na kraju utakmice istaknuo važnost navijača. U intervjuu je rekao: navijači su bili fantastični, žao mi je što ih nismo nagradili pobjedom rezultat, ali, nažalost, nije to bila Dinamova večer. Stanje Dinama na tablici i utjecaj poraza. Ovim porazom Dinamova se situacija na tablici komplicira. Rijeka, koja je također u konkurenciji, uspjela je povećati prednost na 6 bodova, a vodeći Hajduk sada ima 7 bodova prednosti. To su brojke koje Dinamo ostavljaju u delikatnoj poziciji jer se prvenstvo sužava, a time i svaki izgubljeni bod. Velika razlika u pretrazi po naslovu. Unatoč tome, znamo da Dinamo ima povijest prevladavanja i puno snage da se vrati jači u sljedećim kolima. Momčad treba reorganizirati obranu, prilagoditi neke strategije u veznom redu i možda pojačati ofenzivni sektor kako bi zadržali konstantnost. Ako se ovi bodovi razrade, još uvijek postoje šanse za smanjenje ove razlike i održavanje spora oko naslova. A sad, želim čuti od vas, Dinamovih navijača. Što mislite o ovoj utakmici? Mislite li da je poraz samo stvar tehničke prilagodbe ili postoji nešto veće što treba riješiti? Komentirajte ispod. Podijelite svoje mišljenje i idemo rasprava o tome što Dinamo treba da preokrene stvari. Ne zaboravite ostaviti like kako biste ojačali kanal i pretplatili se jer svaki tjedan donosimo analize, vijesti i zanimljivosti iz svijeta nogometa. Pratite nas i vidimo se u sljedećem videu.